Uz let koji barenski turizam bilježi u posljednjih nekoliko godina više je nego vidljiv na svakom koraku. Povećana vanpansionska ponuda, smješteni kapaciteti kojih je sve više, ali i nešto opuštenije epidemiološke mjere rezultirale su time da 2021. pokazuje vraćanje na one stare, dobre staze. Sami rezultati su i više nego dobri. Ako uzmemo samo naše domaće goste, gotovo smo na razini 2019. godine, što je dobro. Mi jesmo prije 4 godine smo si postavili neki cilj da povećamo broj domaćih gostova u odnosu na strane, jer ne možete biti prepoznati na stranom tržištu ukoliko niste prepoznati domaćem. A svi se sjećamo da doslovce ljudi nisu ni znali gdje je Baranja. Bilo je smiješnih situacija da pitaju jel nam treba putovnica. Nažalost, ali to je tako. Nisu izostali ni stranci, doduše ne ciljano, ali ipak ih je bilo dovoljno da poprave statistiku. A znamo da tko jednom dođe u Baranju, taj se i vraća. Imamo jako puno tranzitnih gostiju, znači u prvom redu Poljaka. Ne možemo reći sada da je to nekim našim radom, da smo mi odradili neku veliku kampanju u Poljskoj. Jednostavno ljudi idu prema južnom Jadranu, prema Crnogori ili prema Dalmaciji, onda smo i mi kao lokacija na pola puta, međutim mogli su se zadržati negdje i drugdje. Zadržali su se kod nas u Baranji po 2 dana, 3 dana, čak imamo i situacija da su se ljudi vraćali s mora i dolazili kod nas. Što se tiče smještenih kapaciteta, još uvijek ih treba. Kad se to govori više kapaciteta, ne govorimo o 2 kreveta kod starije gospodina, starije gospođe, znači kvalitetnih, drugačijih kapaciteta, da li više ruralnih vila, što isto stalno ponavljam, ali je činjenica da kroz ovu godinu vidimo da one ruralne vile koje imamo na području Baranje su popunjene gotovo svaki vikend kroz cijelu godinu. Znači to se traži. Uslijed same pandemije COVID-a ili našeg probitka na lokalno tržište, naše hrvatsko tržište, to se traži. Vanpansionska ponuda je dobra, ali i tu ima mjesta za napredak. Doduše, onaj financijski izdašniji. Ja sad mogu maštat pa reći trebao bi nam golf teren i trebali bi nam još jedne toplice, ali realno to je nerealno. Tu je potrebno puno veće ulaganje. Međutim, dugoročno, zašto ne i takva neka investicija? Turističke zajednice dobile su više sredstava nego dosad, tako da će i promocija biti dodatno pojačana iz pozicije regionalne, ali i lokalnih zajednica. Poraditi na infrastrukturi, poraditi na kvaliteti manifestacija, odnosno još izdići one manifestacije koje su poznate na još višu razinu. Ove godine smo dobili evo i Brut i Vinatlon, 2 nove manifestacije. Evo mogu najaviti za 2. mjesec, evo pokušat ćemo napraviti, ako vrijeme bude dozvolilo, vinski Wine & Walk, znači poraditi i na 1. i 2. mjesecu koji su nam tradicionalno bili slabiji. Evo zajedno smo i sa regionalnom turističkom zajednicom dogovorili se i da pojačamo kampanju za 12. i 1. i 2. mjesec. 2021. je na nekih 75% u odnosu na 2019. koja je rekordna po ovom pitanju, što je izvrstan rezultat. Perkušić očekuje da će od sada ići samo na bolje, jer kaže, ako ga dionici ne zovu, znači da je sve dobro.